Nakon obavljenih ljekarskih pregleda, mališani, budući prvačići, ovih dana počinju upis u škole koje će pohađati. U osnovnoj školi Cazin 2 dokumentaciju za upis učenika u prvi razred roditelji trebaju dostaviti do 15. aprila. Izudin Hilić, pedagog u ovoj školi, podsjeća roditelje da svako dijete ima pravo na osnovno obrazovanje, koje mu je zagarantirano Zakonom o osnovnom i srednjem obrazovanju Unsko-sanskog kantona. U ovom tehničkom smislu ono što je važno da roditelji znaju je da je osnovno školovanje u našoj zemlji obavezno i da je škola obavezna pružiti svakom djetetu, bez obzira na njegove potencijale, obavezna mu je dakle pružiti školovanje. Da se u prve razrede osnovne škole upisuju djeca starosne dobi od 5 godina i 6 mjeseci, da sve osnovne škole imaju svoja upisna područja i učenici sa tih upisnih područja se upisuju u matičnu školu. Ukoliko roditelji žele upisati svoje dijete u neku školu, a da nije sa tog upisnog područja, trebaju uputiti zahtjev kantonalnom ministarstvu obrazovanja kako bi dobili potrebnu saglasnost za to. Naime, evidentni su slučajevi da se pojave roditelji koji žele upisati dijete koje je prijavljeno na nekoj drugoj adresi. Učenici kojima u CIPS prijavi piše adresa Kapići pripadaju u osnovnoj školi Ćoralići po svom upisnom području. Međutim, zbog blizine škole, zbog praktičnih razloga, zbog prijevoza od kuće do škole i nazad, roditelji se obraćaju zahtjevima da se takva djeca upišu u osnovnu školu Cazin 2 i vjerovatno takvih slučajeva ima i na terenu, dakle kod drugih osnovnih škola na području općine Cazin. I iz tog razloga, dakle, mi ne možemo slati pozivi učenicima, posebno učenicima koji nisu na našem upisnom području. Međutim, putem radija Cazin, putem vaše kuće i putem drugih sredstava informisanja, roditelji će biti blagovremeno obaviješteni o terminu upisa učenika u prve razrede. Upisi se vrše na osnovu njihove personalne dokumentacije, dakle prije svega na osnovu izvoda iz matične knjige rođenih, dakle rodnog lista, ljekarskog uvjerenja od doma zdravlja i nalaza školske komisije za ocjenu sposobnosti učenika. Napominjem roditelje da na vrijeme pripreme potrebnu dokumentaciju i njima i njihovim prvačićima želim svaku sreću. Iako se u skladu sa Zakonom o osnovnom i srednjem obrazovanju Unsko-sanskog kantona upisuju djeca u dobi do 5,5 godina, ima roditelja koji bi upisali i mlađu djecu, zbog čega je osnovna škola Cazin 2 zatražila mišljenje od Ministarstva obrazovanja Unsko-sanskog kantona. I dobili smo povratnu informaciju da nije problem upisati takvu djecu. Dakle, Dom zdravlja će na osnovu našeg akta izdati ljekarsko uvjerenje, ali će interna školska komisija za procjenu sposobnosti u stvari reći da li je dijete prema svojim psihofizičkim sposobnostima spremno da krene u školu i da u budućnosti prati nastavne sadržaje. Dakle, svi zahtjevi roditelja koji su u skladu sa zakonom, a u interesu učenika, mogu se pozitivno. Tako roditelji koji upisuju djecu u osnovnu školu Cazin 2 trebaju do 15. ovog mjeseca dostaviti ljekarsko uvjerenje o zdravstvenoj i fizičkoj sposobnosti djeteta, rodni list i prijavu prebivališta.